Evo nas u najnovim kripto vijestima. Prije nego što nastavimo, samo ću vam reći, nedavno sam vam obećao ovdje na kanalu Nagradnu igru. rekao sam da ćemo dati nekih desetak tisuća dolara, to nam je cilj, to nam je target u suradnji sa mjenjačnicom kriptomat. Evo jučer smo imali sastanak tako da sve smo bliže trenutku kad ćemo krenuti, tako da budite na kanalu, pratite što se događa, bit će jako zanimljivo. Nije to baš tako bilo jednostavno sve pokrenuti od jedne moje ideje, pa ajmo mi odmah dok se posloži uh, legalna priča, dok se posluži da je sve po zakonu, dok se poslože mehanizmi i tako dalje. Trebalo je dosta njima vremena da se to posloži, međutim, kroz koji dan ćemo biti spremni krenut ćemo, bit će jako zanimljivo, moj cilj je nekome dati 10.000 eura od mojih gledatelja, tako da bit će very, very interesting. Pratite kanal, pratite kanal, možete vi sudjelovati, ako još niste svakog preplatite se na ovaj kanal da budete u toku, ako želite dobiti isti trend, obavijest kad izađe novi video, e onda uključite to dolje zvonce da ne bi što propustili. Mnogi su imali isključeno zvonce, tako, prije dosta mjeseci pa nisu ni vidjeli moj video kad sam rekao da izlazim iz Celzijusa da prodajem cel tokene, da se mičem sa Celsjusa, da povlačim sva svoja sredstva sa Celsjusa i tako dalje. Mnogi su propustili video, a onda je prošlo nekoliko tjedana pa se dogodilo što se dogodilo. Tako da, ako pratite kanal, ništa vas ne košta minutu dvije vremena potrošiti pogledati video. Ovaj video krećemo s jednim upozorenjem s jednim upozorenjem, pokazat ću vam odmah o čemu se radi. Ronaldinho, jedan od najvećih nogometaša u povijesti, međutim čovjek koji je bankrotirao, čovjek koji je na dnu doslovno ostao je bez svega puno loših poteza vuče u zadnje vrijeme. Ovo je jedan, čini mi se, od njegovih loših poteza. Uze ozbiljan novac da promovira znači, World Cup Inu, VC i pali se lampica, ozbiljna lampica za sve one koji investiraju u ovaj projekt zato jer su otkrivene mnoge stvari, mnogi, mnogi nedostaci u kontraktu i tako dalje. Ljudi koji stoji za ovog projekta još uvijek skrivaju koliki je market cap, međutim ono što su otkrili ljudi koji kopaju po njima je da su ovih dana isplatili preko 350.000 tisuća dolara sebi od FIA koji je trebao ići za marketing, tako da to su im otkrili i ono što su otkrili je da e, uzimaju na svakoj transakciji ozbiljan fee, međutim, taj fee mogu povećati kad god požele. A ono što je još jako zanimljivo, stavili su opciju u kontrakt da oni kad god žele mogu pauzirati transakcije. Znači, može se dogoditi situacija da eksplodira cijena gore i da vam sve živo pauziraju i onda mogu povlačiti sredstva iz LP-a i tako dalje. Uglavnom, toliko prostora je ostavljeno za manipuliranje s ovim projektom da budu Budete oprezni kad vidite da Ronaldinho ovo reklamira i by the way ovdje nije stavljena ogla, oznaka Ed kao oglas, a očito je da je oglas i evo ovdje dolje je već reagirao, znači Zek XBT, jedan od najjačih ljudi koji probijaju, prevare pump and dump šeme i tako dalje, on je već rekao da ga veseli, da će nakon Kim Kardashian evo jedan sportaš možda gotovo sigurno odgovarati za sudjelovanje u jednoj pump and dump prevari. Tako da svakako budite oprezni kad je VCI u pitanju, a mi idemo vidjeti što ima još od novosti, što ima od vijesti. Idemo malo u Južnu Ameriku, Nubank, već sam pričao ovdje na kanalu o Nubank, znači digitalna banka, Warren Buffett je uložio ozbiljan novac u ovu digitalnu banku, a jedan Warren Buffett misli da su kriptovalute prevara, da od toga nema ništa, ali sa druge strane lagano, Uh, ulaže se novac u kripto projekte jer znaju da se tu zarađuje lova i tako dalje. E sad, o čemu se radi? U Brazilu Nubank ide u pravcu lansiranja svog vlastitog tokena. Nije loše, je tako? A pazite sad ovo, kad smo već kod banaka, već sam na kanalu pričao kako banke jedno pričaju, a drugo rade. JP Morgan. Čisto ću vam prvo reći da shvatite koliko je JP Morgan velika banka. 1 milijun i 600 tisuća firmi malih i srednjih na svijetu ima otvoren račun u JP Morganu. 1 i 600 tisuća firmi u svijetu. Ok, super podatak. Međutim, od 500 najvećih kompanija na svijetu po Forbesu, znači pričamo o 500 najvećih kompanija na svijetu, 400 njih ima račun u JP Morganu. Znači 80% najvećih svjetskih kompanija je svoje povjerenje dalo JP Morganu. Sad znate koliko su oni velika banka. E sad, njihov, idemo dalje, priča za mase, prije par dana, njihov izvršni direktor, znači James, Jamie Diamond, James Diamond, on kaže da su kriptovalute prevara, da su to ponzi šeme, da kriptovalute su zlo i tako dalje. To je ono što govore za javnost, to je ono što prenose mediji, to je ono što se usađiva narativ svim ljudima koji prate vijesti iz ovog svijeta. To je ono što govore. Međutim, što rade? Aron Lovin. Aron Lovin je bivši direktor u Celsiusu. Svi znamo kako je završilo s Celsiusom. Još uvijek traje borba, međutim, vidjet ćemo u kojem pravcu će ići. Međutim, Aron Lovin iz Celsiusa bio je tamo jedan od glavnih direktora. E sad, on se pridružio JP Morganu, JP Morgan ga je doveo da bude izvršni direktor regularne politike za digitalnu imovinu. Znači, banke s jedne strane vama govore da je to nešto loše, da je to katastrofa, da su kriptovalute ono, ajme, a s druge strane uzimaju sve kadrove koji mogu pomoći. U, a u isto, vrijeme, u isto vrijeme, u svoj ispostavi u New Yorku su dali oglase da zapošljavaju još kripto savjetnika i još kripto stručnjaka. Toliko o kredibilitetu i onome što govore, a što rade. Idemo dalje, kriptovalute su nešto o čemu se piše, kriptovalute su jednostavno ušle u svaku poru društva, životne priče su nastale svakakve na temu kriptovaluta, novinari pišu o kriptovalutama svakodnevno. Ove godine, čak tri svjetska novinara su nominirani za Pulicerovu nagradu za najbolji tekst. A ova tri teksta su o kriptovalutama. Isto jako lijepo, jako lijepo za znati. Idemo dalje. Nuri, jedna od najvećih banaka u Njemačkoj, kripto banaka. Pazite ovo. Pola milijuna korisnika odlučili su da zatvaraju. Znači, jedni od onih koji su platili danak u bear marketu, jedni od onih koji su jednostavno krenuli možda u pogrešno vrijeme dok je sve bilo na vrhu i jednostavno kako je sve išlo dolje nisu uspjeli. Pola milijuna korisnika je dobilo obavijest da imaju vremena da povuku sva svoja sredstva. Tek kad svi korisnici koji su na toj kriptobanci povuku sva svoja sredstva na svoje volete, e, tek onda će oni ići u zatvaranje. Tako da eto i u jednom padu respekt za jedan ovakav potez. Idemo dalje, idemo dalje, Shopify, ne znam da li ste čuli za Shopify, da li koristite Shopify, 2 miliona i 100 tisuća korisnika imaju svaki dan, oni su odlučili da će od sada podržati sve NFT-eve koji su napravljeni na Tezosu. Čini mi se da svako malo spominjamo taj tezos i uvijek su neke pozitivne i dobre vijesti. Idemo mi dalje, idemo u Amsterdam. U Amsterdamu je završena velika Bitcoin konferencija. Ono što je jako zanimljivo, feedback Kakav je feedback sa ove konferencije, očekivali su mnogi da će ljudi reći bilo nam je dobro ovo izlaganje, bilo nam je dobro ono izlaganje, bilo nam je dobro kako ovaj govori, kako onaj govori, bilo su nam dobre te novosti, ove novosti. Međutim, korisnici su najviše došli oduševljeni sa ove konferencije sa činjenicom da su za vrijeme trajanja cijele konferencije pivo mogli plaćati sa Bitcoinom. Wow! Mnogi me pitaju kad pričamo o Validusu, kaže pročitao sam recenziju na Behind MLM, kažu da je to nešto loše, kažu da to ne valja, kažu da je to prevara i onda kažem ajde jednom za vjeke je vikova da odgovorimo i na to pitanje i zato pogledajte ovaj video, molim vas od srca pogledajte ovaj video i vidjet ćete kako zarađuju milione na vama. Uskoro se vidimo opet u novom videu, pozdrav!